I ovaj tjedan kripto tržište donosi šokove. Početkom tjedna povećala se aktivnost bikova, a sva očekivanja objave američkog Feda završila su pitanjem što će se dogoditi nakon najave rasta kamata. Od prošlog tjedna indeks straha i pohlepe je dodatno pao na stranu još većeg straha i zabrinutosti investitora. Medvjedi i dalje drže cijenu Bitcoina ispod $40,000. Slabašne pokušaje bikova početkom tjedna da dignu cijenu medvjedi su lako obranili i ciljaju cijenu od $30,000. Ako uspiju, pokušat će spustiti cijenu čak i na $20,000. Za sad, medvjedi će ljutito braniti pokušaj bikova da dignu cijenu iznad $40,000. Što se Ethera tiče, već nekoliko dana borba se odvija na liniji obrane od $2,400. Ako ta zadnja linija obrane popusti, medvjedi će imati lagan put do razine $1,800. I Ethereumov i Bitcoinov blockchain trebaju hitnu antistresnu terapiju. Sa svega 25 transakcija u sekundi, Ethereum se hvali kako je puno brži od ultrasporog Bitcoinovog blockchaina koji podržava svega 7 transakcija u sekundi. Solana, koja trenutno podržava 50,000 transakcija u sekundi, rješava problem funkcionalnosti ili skalabilnosti. Pod pojmom skalabilnosti smatra se da blockchain podržava ogroman broj transakcija i korisnika bez zastoja i bez povećanja naknada. Stoga Solana za decentralizirane financije osigurava sigurna i vrlo brza decentralizirana programska rješenja inovativnim načinom potvrđivanja transakcija između Proof of History, koji određuje točan trenutak u kojem je zabilježena transakcija, i osnovnog Proof of Stake. Ukratko, Solana je privukla veliki interes te je poznata u kripto svijetu jer omogućuje značajno kraće vrijeme potvrde za izvršenje transakcija i pametnih ugovora. Solana je blockchain treće generacije, a Sol je token Solana protokola. Solanin strelovit uspon od 1080% počeo je u 7. mjesecu 2021. i od cijene $22 postigao je all-time high cijenu od $260. Od studenog 2021. cijena je pala 68%, te i dalje nastavlja padati. Medvjedi će okusiti svoj med na cijeni od $70 pa i $60. Bikovi se trenutno igraju skrivača i ne vide se, a prvu obranu možemo očekivati na razini $79. Nadu u oporavak Solane vidjet ćemo tek probojem iznad razine $125. Ja sam Filip Hohnjec. Ja sam Tomislav Kamenički I mi smo FIMA Plus.